Sada ljubazno molim gospodina Bernarda Gršića, državnog tajnika Središnjeg državnog ureda za razvoj digitalnog društva, da održi svoje izlaganje. Gospodinu Gršiću, izvolite. Hvala lijepo, sve vas još jednom srdačno pozdravljam. Danas sam htio nešto reći o digitalnoj transformaciji. A na samom početku razgovora o digitalnoj transformaciji želimo si osvijestiti što smatramo digitalnom transformacijom. Često nam iskaču razne definicije i objašnjenja, no uistinu sve se svodi na nekoliko suštinskih detalja, a to su ono što bih želio apostrofirati. Digitalna transformacija nije samo tehnologija. Digitalna transformacija mijenja poslovni model. Digitalna transformacija stvara nove vrijednosti. Događa se prvo u našim glavama. I to je, digitalna transformacija je horizontalna tema koja zadire u sve sfere života i rada. Da bismo ispravno razumjeli digitalnu transformaciju, trebamo ju znati ispravno i komunicirati. Primjer gospodarskog napretka, transformacije, leži u izreci za koju nismo sigurni je li izrekao Henry Ford, ali mu se često pripisuje, a to je odgovor na pitanje što su građani željeli, a što su dobili. Željeli su više konja, brža putovanja, a dobili su automobil. Dobivena je nova vrijednost koja do tada nije postojala. Iz svega toga razvija se cijela nova industrija. Fosilna goriva, prometnice, edukacije, autoškole, automehaničari, autolimari i tako dalje, što nas kroz povijest, što smo bili svjedoci kroz povijest. Mijenja se način razmišljanja, stvaraju se nova radna mjesta, odumiru neka stara i to je danas stvarnost kad primijenimo transformaciju u digitalnom smislu. Kroz povijest jedan od tehnoloških izumitelja i vizionara Nikola Tesla, koji je rođen u Smiljanu u Hrvatskoj, predvidio je tehnologije kojima se danas koristimo. Tako je JP Morgan o Tesli rekao da slike i glasovi putuju zrakom bez žica. Je li on luđak ili prevarant? Obećava čuda. Vidjet ćemo da li će ih ostvariti. Ili same Tesline riječi koje govore: jeftin instrument ne veći od sata omogućit će onom tko ga nosi da čuje bilo gdje, na moru ili kopnu, glazbu ili pjesmu, govor političkih vođa, naći adresu znanih ljudi ili propovijed od rječitih svećenika isporučene sa nekog drugog dalekog mjesta. Na isti način bilo koja slika, znak, crtež se mogu prenijeti iz jednoga na drugo mjesto. Prije neki dan obilježena je 77. godišnjica smrti Nikole Tesle. Iza Nikole Tesle, koji je rođen u Smiljanu u Hrvatskoj, ostalo je više od 700 izuma. Mnogi su na području izmjenične struje, ali i na nizu drugih područja, poput primjerice radiotehnike. Zato danas, kada želimo bolje i uspješnije gospodarstvo, javnu upravu podložnu građanima, koristit ćemo digitalnu tehnologiju u primjeni stavljajući čovjeka u središte zbivanja. Isto tako, nema uspješnog digitalnog društva ako svi njegovi građani u to društvo nisu uključeni. Naravno, niz je promjena koje donosi digitalna transformacija i primjena digitalnih tehnologija. Danas, prema procjenama, cjelokupni internet troši oko 10% svjetske potrošnje struje. Prilikom slanja poruke elektroničke pošte stvori se 0,000001 tona CO2. Ne čini se puno, no ako uzmemo u obzir da prosječna osoba šalje 10 neprimjerenih, odnosno nepotrebnih poruka elektroničke pošte tjedno, vrlo brzo imate daleko veći ugljični footprint ako ga pogledate na nacionalnoj razini.
proračunu ovo Energy-a prikazani ovdje učinjeni su za Ujedinjenu Kraljevinu, ali pretpostavke bi se razumno mogle prilagoditi na većinu industrializiranih zemalja. Ako bi svaki korisnik elektroničke pošte u zemlji poslao jednu manje nepotrebnu poruku dnevno, to bi smanjilo emisiju ugljika za 16.433 tone, a to je u stvari ekvivalent vrtoglavih 81.152 letova zrakoplova iz londonskog Heathrova za Madrid. Naravno, ako gledamo preciznije, ova računica može biti i nešto drugačija, ali suštinski jasno ukazuje na upozorenje koje želimo postići. Kako to beznačajno kratka poruka elektroničke pošte stvara toliko ugljičnog dioksida? Kada tipkate, vaše računalo troši električnu energiju, kada pošaljete poruku, ona prolazi kroz računalnu mrežu, a za napajanje mreže i računala potrebna je struja. Na kraju će se negdje pohraniti u oblaku, a ti podatkovni centri troše puno električne energije. Ne razmišljamo o tome jer ne možemo vidjeti dim koji izlazi iz naših računala, ali CO2 koji stvara informacijsko-komunikacijska tehnologija ogroman je i raste. U svim prijedlozima hrvatskog predsjedanja vodit će se računa o potrebi prelaska na klimatski neutralno gospodarstvo i izgradnju zelene Europe. Zato je glavni slogan hrvatskog predsjedanja snažna Europa u svijetu punom izazova. Prioriteti hrvatskog predsjedanja, već smo ih danas čuli, Europa koja se razvija, Europa koja povezuje, Europa koja štiti i Europa koja je utjecajna. Hrvatsko predsjedanje će raditi na svim mjerama koje imaju za cilj osigurati brzu implementaciju 5G mreža i na podizanju svijesti o mogućnostima 5G te mjerama za postizanje njihove kibernetičke sigurnosti. Jačanje povjerenja u tehnologije 5G čvrsto počiva na temeljnim vrijednostima Europske unije, kao što su ljudska prava i temeljne slobode, vladavina prava, zaštita privatnosti, osobnih podataka i intelektualnog vlasništva, te na predanosti, transparentnosti, pouzdanosti i uključivanju svih dionika i građana, kao i na pojačanoj međunarodnoj suradnji. S tim u svezi predsjedanje će poduprijeti i mjere kojima se potpomaže razvoj digitalne komponente pametnih gradova. Nadalje, hrvatsko predsjedanje će nastaviti rad oko provedbe direktive o mjerama za visoku zajedničku razinu mrežnih i informacijskih sustava Unije te akta o kibernetičkoj sigurnosti. Sukladno dogovoru između država članica, nastavit će razgovore o Europskom industrijskom, tehnološkom i istraživačkom središtu i mreži nacionalnih koordinacijskih središta koji će uz poticanje zajednice stručnjaka za kibernetičku sigurnost provoditi projekte tehnološkog razvoja te olakšavati suradnju unutar i između istraživačke i industrijske zajednice na području kibernetičke sigurnosti. Hrvatsko predsjedanje će nastaviti rad na dokumentima kojima se osigurava povezivost, uspostava funkcionalnog jedinstvenog tržišta te iskorak na novim područjima kao što su umjetna inteligencija, Internet of Things te s njima povezano podatkovno gospodarstvo. Hrvatska će nastaviti raspravu o digitalnoj preobrazbi europske industrije koja treba pridonijeti rastu produktivnosti i poboljšanju konkurentnosti poslovnih subjekata u Europskoj uniji. U kontekstu najavljenih aktivnosti Europske komisije, predsjedanje namjerava pokrenuti rasprave o etičkim, pravnim i socijalnim aspektima primjene umjetne inteligencije kako bi Europska unija najbolje iskoristila potencijale koje donose nove tehnologije. O toj će se temi raspravljati i na digitalnoj skupštini u svibnju u Zagrebu, krajem svibnja od 28. i 29. svibnja. Možda najvažniju ulogu u razvoju digitalnog društva ima razvoj digitalnih vještina. Opet koristimo nekoliko misli već spomenutih dionika industrijskih revolucija iz povijesti, Forda i Tesle, gdje kaže svatko tko prestane
učiti je star, bilo da ima 20 ili 80 godina. Od svih sila trenja, ona koja najviše usporava ljudski napredak je neznanje. Digitalne vještine, to je ono što nam treba za razvoj digitalnog društva. Hrvatsko predsjedanje nastavit će rad na aktima koji se odnose na smanjenje digitalnog jaza te razvoj digitalnih vještina, kao i što veće uključivanje žena u digitalni sektor. I ovdje želim naglasiti da nema uspješnog digitalnog društva ako svi njegovi građani nisu uključeni. Predsjedanje će nastaviti razgovore o preprekama povezanim s prijedlogom uredbe o e-privatnosti te nastojati ponuditi odgovarajuće rješenja. Tehnologija blockchain može dovesti do znatnih poboljšanja za industriju, ali i javnu upravu, te će predsjedanje biti spremno prihvatiti sve inicijative u tom pogledu i raditi na njihovu donošenju. Hrvatsko predsjedanje posebnu će važnost posvetiti učinkovitijem korištenju postojećih i poboljšanih informacijskih sustava i njihovoj nadogradnji novim sustavima, te cjelovitoj i učinkovitoj primjeni zakonodavnih akata u interoperabilnosti. Također, hrvatsko predsjedanje radit će na dodatnom razvoju suradnje pri upotrebi e-dokaza, zaštiti podataka uz nove enkripcijske sheme, usklađivanju primjene sustava HUIS na kibernetički prostor članica Europske unije, partnerskih zemalja i drugih, te nastaviti s radom na koordiniranom odgovoru Europske unije na kibernetičke incidente i krize velikih razmjera. U skladu s globalnom strategijom, predsjedanje će podupirati jačanje napora Unije u daljnjem jačanju stabilnosti i sigurnosti jugoistočne Europe. Sveobuhvatni pristup unutarnjoj sigurnosti uključuje i jačanje otpornosti na kibernetičke napade, hibridne prijetnje i širenje lažnih vijesti. Predsjedanje će podupirati zajedničke napore Europske unije u međunarodnim okvirima, posebice u sklopu Ujedinjenih naroda i procesa povezanih uz norme, načela i pravila odgovornog ponašanja država u kibernetičkom prostoru. Svim naporima hrvatskog predsjedanja želimo Europsku uniju potaknuti na brži i kvalitetniji gospodarski razvoj, stvarajući bolje uvjete za inovacije, rad i život svih stanovnika Unije koristeći digitalne tehnologije. Nastavljajući rad na preuzetim aktivnostima naših prethodnika, dodajući specifičnosti Hrvatske, vjerujem da ćemo tome doprinijeti te nastaviti i nakon hrvatskog predsjedanja i u tome u konačnici svi zajedno uspjeti. Hvala lijepo.